Dobro večer, dragi gledatelji, i dobrodošli u emisiju Fenomen tjedna. Večerašnji gosti su Nikola Kajkić, poznati istražitelj ratnih zločina, i gospodin Tihomir Majić, glavni tajnik stranke Pravedna Hrvatska i bivši ravnatelj centra, odnosno Zavoda za javno zdravstvo Andrija Štampar u Zagrebu, dugogodišnji djelatnik u gradskom poglavarstvu i općenito u zdravstvu grada Zagreba i iskusan političar, ali isto tako i osoba koja se sama bavi istraživanjem raznih povijesnih događaja, osoba, i nekakvih neriješenih, ajmo reći, misterija povijesnih koji danas nisu prisutne u javnom prostoru, čemu ćemo isto govoriti u emisiji. Ali će vama i vašim gledateljima s moje strane. Za početak bi se obratio gospodinu Kajkiću, s obzirom da smo često znamo i kontaktirati vezano uz razne istrage, događaje i tako. Ono što smo imali, trebali smo zapravo se vidjeti prije tjedan dana, ali bili ste spriječeni, da prokomentiramo situaciju vezano uz kolonu u Vukovaru, uz sve te sporne događaje, uz te nekakve medijske sitne, bi rekao, podvale, pa također i uz provokacije od strane predstavnika Srpskog narodnog vijeća i predstavnika iz SDSS-a, ove Pupovčeve stranke. Ali u međuvremenu se dogodio jedan novi momentum u svemu tome. Vi ste pozvani na razgovor vezano uz identifikaciju, posmrtnih ostataka tijela Jean-Michel Nicoliera i drugih, poginulih hrvatskih branitelja. Pa, krenut ću od kraja, od vašeg pitanja. Vezano za taj poziv u Državno odvjetništvo i moj razgovor, zbog okolnosti zakonskih obveza koje me obvezuju, ne mogu o tome govoriti, ali sam bio pozvan. Ali evo, kad to sve završi, možda ćemo mu tada u tom trenutku moći više nešto o tome govoriti. Kada ste spomenuli provokacije, one koje su započele nepuna 2 tjedna ili nešto malo manje od samog igrokaza Srpskog narodnog vijeća koji je započelo u Splitu, prostorijama grada Splita. Mnogi vaši gledatelji, a i šire vjerojatno ne znaju da su oni koristili prostor, ta skupina ljudi koristila je prostor grada Splita za koji nije imala nikakav ugovor, niti odobrenje grada da ga može koristiti. Znači, ilegalno su tamo boravili. Oni su jednostavno odlučili da će se taj dan na tom mjestu u Splitu... Dobro, neko ih je morao pustiti unutra. Pa, jedan od organizatora je preko Ivoševića, to jest njegovog oca koji je predsjednik. Bojan Ivošević, koji je predsjednik te udruge, je pribavio ključ i pustio ih u taj prostor gdje su oni htjeli održavati određene manifestacije. Sama najava, odnosno sam plan je bio kulturne prirode. Ja osobno, kao građan Republike Hrvatske i kao netko koji je kao mladi trgovac Domovinskog rata bio u stvaranju domovine, ja osobno nemam nikakve, ali apsolutno nikakvog razloga da bi ja priječio da recimo bilo koja manjina, pa i srpska manjina, ima takav vid kulturne manifestacije u svom klubu, u svojim prostorima. Međutim, kad pogledate aspekt samog početka održavanja, krenulo je u Splitu, pa samo nekoliko dana se trebalo održati u Zagrebu i završno je trebalo biti u Vukovaru. Sam taj završni čin održavanja u Vukovaru je nosio propagandni naziv Srpkinja i oni su na taj način obilježavali pod tim nazivom Srpkinja u prostoru Srpskog narodnog vijeća, odnosno u kulturnom centru, Srpskog kulturnom centru u Vukovaru. To je inače prostor u zgradi Srpskog narodnog vijeća u Vukovaru na Drvenoj pijaci. To je jedan dio grada Vukovara, na Sajmištu, gdje je, da se vratim samo naslov, Srpkinja, a tema je trebala biti proslava oslobođenja grada Vukovara od Austro-Ugarske vojske, koji je se dogodio 11. studenog 1918. godine. Pazite teme. Srpkinja, oslobađanje Vukovara od Austro-Ugarske vojske. Vi znate da je Hrvatska bila u sastavu Austro-Ugarske vojske dugi niz godina. To je bila slobodna i dobra volja hrvatskog naroda i u tom trenutku u Vukovaru, pazite, samo nekoliko godina prije je bio popis stanovništva u Vukovaru i taj popis kaže da je u tom trenutku, prije takozvanog oslobađanja Vukovara, u Vukovaru živjelo 8700 Hrvata i 1300 Srba. Pa zašto bi netko oslobađao grad Vukovar
u kojem živi 8700 Hrvata i od državne unije, carstva, u kojem je Hrvatska pristupila dobrovoljno. A mislim, najveća provokacija dakako je bila ono što se događalo u Zagrebu gdje je Medaković, da. Tako je, Medaković koji je bio jedan od tvoraca SANU, o tome možete vi više reći. SANU, sami znate šta on čini, koje su njegove točke i zadaci, kad je tvorevina bila. Ono što je bitno, što gledatelji trebaju znati, ta tvorevina je nastala 1986. godine, SANU. Jedna od točaka SANU je bila stvaranje Velike Srbije, Virovitica, Karlovac, Karlobag, a taj tip ili čovjek, književnik, kako ga on naziva, Medaković, je bio jedan od tvoraca Srpske akademije znanosti i umjetnosti tog programa SANU. Jel? Doktore Majiću, vi ste bili jedan od utemeljitelja, zapravo ona prva generacija koja je utemeljila onaj izborni HDZ. Kako vi gledate iz te pozicije tih godina u kojima ste aktivno sudjelovali, bili ste akter tih zbivanja, kako gledate na ovaj studeni ove godine, čitav niz tih provokacija koje je sad dosedu određenu kulminaciju i doveo do nekakvih prijepora, ajmo reći, sukoba u društvu koji bi mogli eskalirati prije Božića? Ja mislim da Hrvatska nije slijedila razvojni put i u politici. Nije ništa vječno zadato ni u politici. 90. godina je bila jedna povijesna godina kada su održani prvi demokratski izbori u Hrvatskoj i koja je trasirala put prema hrvatskoj nezavisnosti. Sljedeća godina je bila ta ključna ratna godina preživjeti, godina naše Hrvatske Hirošime, našega Vukovara, čije slike će ostati u generacijama u memoriji. Poslije toga jednostavno bio je taj rat, mi smo iz tog rata izišli kao pobjednici, ali razvoj politički razvoj Hrvatske, ja mislim da je stao, nije se htjelo ići dalje i ovo sada što se dešava, to je na neki način meni logično. Ja ću biti potpuno direktan i jasan. Mislim da znaju se kod nas i neki pozivati na taj ustavni patriotizam. Pozvaću ga se i ja, ali na drugačiji način. Ja smatram da se ovakav ustav koji je sada baziran na rusko-sovjetskom konstruktu zvanom Zavnoh u preambuli, da je on svoj vijek trajanja, da mu je istekao, da se ta preambula mora ili promijeniti ili možda najrazumnije, jer sama ona stvara u konflikt u društvu, da se jednostavno treba izbrisati. Kako to napraviti po meni? Ovo je sve posljedice. I ovo što radi se i sada i sa pjevanjem pjesama, sa ovim izložbama, svega toga kad bi se odredilo i ustavno pravno i zakonopravno, znali bi ljudi šta su vrijednosti, šta je dozvoljeno u smislu što je prihvatljivo, da je društveno prihvatljivo. Nije sve prihvatljivo. Ja sam mišljenja da iz ove krize i društvene i gotovo kriza gotovo na rubu verbalnog građanskog rata je u Hrvatskoj. Vidite šta se govore zastupnici u Saboru. Neće to biti. Živimo u tom europskom okruženju i tako dalje. Međutim, da su možda nekakva drugačija vremena, ali ne znači da s obzirom na taj ratnu situaciju moglo bi biti nasilja. Ni to čovjek ne može isključiti u takvim. Mislim da je ovdje rješenje kod nas u Hrvatskoj da se promijeni ovaj ustav. Sad će svi reći da mi imamo naš božićni ustav 90. predsjednik Tuđman i tako dalje. Da, gospodo, sve je to točno, ali to je bilo za 90. ali za 2025. više to ne, po meni, ne drži dovoljno vodu i tu trebaju korekcije. Ja mislim da ja sam glavni tajnik stranke Pravedna Hrvatska, male izvan parlamentarne stranke, ali nije važno što smo mali, bitno je imati ideju. Mi mišljenja smo da je rješenje ovdje da se napravi da Vlada i parlament pokrenu postupak nacionalnog referenduma za izmjenu Ustava. Ustav se ne može izmijeniti u parlamentu jer nema dvotrećinske većina i to je nemoguće. I da sve političke stranke, opcije, udruge neka ponude nekoliko vrsta, 5, 6
tipova Ustava. I nek se prihvati ona verzija Ustava za koju hrvatski narod, odnosno politički hrvatski narod odglasaje. I da to bude demokratski, nakon toga da hrvatski parlament, nakon toga tu koju je dobila najviše, prihvati kao novi ustav, da se temeljom novog ustava napravi nova i administrativna podjela zemlje, da se napravi prije svega novi izborni zakon. Da. Ovaj sadašnji izborni zakon to isto nije najsretnije rješenje, osobito što se tiče izbornih jedinica, bile su i korigirane i tako dalje. Prema tome, stvar je nama, hoćemo li to prihvatiti, imati odgovornost kao građani, kao politički ljudi, ili ćemo se vrtiti u krug. Mi se stalno vrtimo u krugu zadnjih 20 godina, ne gledamo ove ratne 90. godine, to je bilo ratno i rano poratne godine, to je nešto specifična atmosfera, ali poslije toga ovo mirnodopsko vrijeme, to 25 godina traje potpuno jedan kaos. Mi imamo ustavnu krizu, samo to niko neće reći. 6 godina ovdje ustavna kriza, mi ne možemo imenovati veleposlanike. Šef tajne službe je to tako, otišao je gospodin Markić u Brisel i onda je to tako nekako izabran, odnosno imenovan. Imamo problema i oko imenovanja u vojsci i tako dalje. Prema tome, jasno se mora reći kakve su kompetencije predsjednika Republike. Što se mene tiče, ja smatram da se mora ovdje uvjeti čisti parlamentarni sustav, što se tiče mene osobno i stranke, parlamentarni sustav koji će jednostavno sve ovlasti prenijeti na vladu i na parlament. Da. Bez toga, to vam je stalno prebacivanje s jednog šupljeg i prazno. Gospodine Kajkiću, kako vi gledate na ove provokacije u kontekstu obavještajnog djelovanja BIA? Pitam vas to jer ste imali sami iskustva da su vas optužili tamo za špijunažu, progonili, uhićivali na granici, tako dalje, na razne načine vas pakirali. Kako gledate i da li primjećujete nekakav njihov interes u ovome što se događa u Hrvatskoj, jer ide gotovo prema uličnim sukobima u ovom trenutku. Ako gledate poruke koje dolaze iz tog takozvanog antifašističkog tabora, oni kažu da je ovo marširanje u nedjelju tek početak i da će se oni na neki način obračunati sa tim fašistima. Nisu ih imenovali, ali možemo pretpostaviti da su to svi ljudi koji se ne slažu s njima i koji gaje nekakve hrvatske vrijednosti. Tako da... Pa gledajte, u svakom slučaju svjedoci smo da zadnjih godinu dana u Srbiji prosvjedi protiv tog režima Aleksandra Vučića ili Srpske napredne stranke koja je uzurpirala Republiku Srbiju i vlasti u Republici Srbiji ne jenjavaju. Naprotiv, oni se čak i pojačavaju. Postoji nekakav vanjsko-politički javni pogovor da iza toga stoje čak i neke velike sile, pa ih između ostalog Srbija i odnosno ljudi bliski Vučiću i mediji bliski Vučiću javno prokazuju da su to engleske obavještajne službe. I shodno tome oni se ne mogu oduprijeti kao država, nemaju ni vanjsko-politički utjecaj, nemaju ni moć, financijsku, ni vojnu, nikakvu drugu, da bi se oni suprotstavili tome. Čak je Vučić to javno i priznao. On je čak u jednoj izjavi rekao da Srbija više nema prijatelja u vanjskom svijetu nakon što su ih Rusi odmaknuli se i oni sad teret tog događanja, unutarnjeg političkog događanja ili urušavanja ustavno-pravnog poretka u Republici Srbiji pokušavaju prebaciti na Republiku Hrvatsku, na našu državu i oni koriste već provjerene metode, a to je ugreženost Srba, fašistički pokret u Srbiji, u Hrvatskoj crnokošuljaši, Thompson koji mi je uvijek koristan za takve stvari i onda naravno nađu korisne budale u Republici Hrvatskoj, govorim u političkom smislu, koje na javnoj govornici govore o tome, o crnokošuljašima i tako dalje, pa između ostalog, evo vratit ću se na onaj događaj u Splitu, oni su rekli da su ti navijači koji su došli bili obučeni u crne košulje, da su govorili za dom spremni. Ja sam razgovarao sa nekim akterima koji su bili tamo sudionici sa strane navijača. Nitko tamo nije obučen bio u crne košulje. Vi možemo vidjeti zadnjih 30-40 godina Bad Blue Boysi dolaze, imaju točno dijelovi na tribine kako... Dobro, to je nikakva fraza koju oni koriste, crnokošuljaši su njima, oni tako... Ali to su vam iz SANU projekta, ili deklaracije, ili kako oni hoće. Tamo između ostalog u određenim točkama stoji prozivati Hrvatsku zbog ustaškog pokreta, crnokošuljaštva, fašističkog pokreta i tako dalje. I oni sad
provjerene metode nastoje prebaciti u naše društvo i na taj način narušiti unutarnji politički mir u našem društvu koji je relativno bio miran. Evo, vi ste govorili o tome da nam je određena ustavna kriza i o tome ću nešto reći vezano za veleposlanika u Srbiji. Podsjetite me samo kad završim ovaj da ne zaboravim. I naravno uspjeli su. Pazite, nisu uspjeli na način kako su oni to mislili. U Splitu je to za njih jako dobro krenulo. Da, ona slika i one scene same u kojima stariji ljudi napuštaju tu prostoriju i djeca, u osnovi djeca. Ali pazite, nisu bile lijepe. Tamo je, odmah su lijevi mediji i... Ja govorim kako je na mene djelovalo to u tom trenutku kad sam to vidio, rekao pa što radite? Odmah su lijevi mediji rekli da je gospodin Veselinović, koji je bio organizator, onaj Brko, milicajac bivši, evo, napali ste vukovarskog branitelja. Ja sam pisao knjigu Policija u obrani Vukovara i znam ponaosob svakog policajca koji sudjeluje u obrani Vukovara. Ja sam naravno, ne sjećam ga se iz vremena kad sam pisao knjigu i uzeo sam naravno materijal i pogledao sam da sad takav čovjek ne postoji kao branitelj Vukovara. Ja sam javno napisao na portalu da taj čovjek nije bio branitelj Vukovara i da je to laž. Onda me je napala Dalija Orešković, nego ova iz Splita, ova centar... Uljak Marijana, da, ona me napala, neke stvari govore kako ja lažem, kako ono, ja sam rekao da ja ne lažem, ja govorim činjenično ono dokaze što ja posjedujem, jel? Da bi jedna novinarka nazvala gospodina Veselinovića, da bi on korektno sam priznao da nije. I on je rekao, da, upravo je Kajkić, kaže, ja nisam vukovarski branitelj, ja sam tamo u začetku osnivanja policijske uprave Vukovar išao, nosio nekakve dokumente i evo bio nekoliko dana i povukao se nazad, ali ja nisam ni vidio borbeno djelovanje, a oni su cijelo vrijeme govorili pa da, on ima medalju Vukovar. Pa gledajte, pogreškom društva, između ostalog, vi ste malo isto načeli taj dio neorganiziranost društva i loših odluka koje su donesene početkom 90. godina, kada je status branitelja dobio svatko koji je bio u sustavu oružanih snaga, da li policije ili Zbora narodne garde ili teritorijalne obrane. Nažalost, puno Srba koji su, između ostalog, ja ću dvojicu reći, Marko Crvar i Nenad Žigić, koji su osnovali logor Velepromet gdje je prošlo 10.000 Vukovaraca kroz taj logor i okolnih mjesta. Oni su bili do svibnja 1991. godine u sastavu Vukovarskog MUP-a i onda se otuđili i otišli na srpsku stranu nekoliko ulica dalje, osnovali taj logor i tako dalje. Nažalost, i oni se vode u evidencijama, hrvatskim evidencijama kao pripadnici Oružanih snaga Republike Hrvatske, to jest MUP-a, do svibnja 1991. A vrlo znamo da je onom odlukom od ne znam kojeg mjeseca 90. godine, kogod je bio u sastavu, mu se priznaje status branitelja. I sad imamo apsurd da i ti likovi koji su osnovali logor krivi za protjerivanje i progon i mučenje nekoliko tisuća Hrvata i Srba, jel? I ubojstvo oko 700 ljudi je izgubilo svoj život na tom području tog logora. Imaju status branitelja kao i gospodin Veselinović. I onda oni isture tog čovjeka, tog Brko, u Splitu, i on u prvi mah, kasnije on kaže, nije bilo nikakvog za dom spremni, nije bilo uopće crnog košuljaša, to su izmislili mediji, bilo je sve korektno, ljudi su ušli unutra, rekli, vi ne možete održavati ovdje skup, zato što to nije prijavljeno, nemate dozvolu i ko u gradu zna za to? Oni su rekli, pa ne zna niko, mi smo dobili ključ. To je poanta. Da bi se tim medijskim pritiskom, javnim pritiskom, medijskim pritiskom, političkim pritiskom ishodovalo da određeni ljudi koji su tamo došli, između ostalih, jedan je vukovarski branitelj i brat mu još uvijek se vodi kao nestali, da se tom čovjeku odredi zatvor, čovjek je prodređen. Petar Gojon, da. Da, evo ja nisam htio imenovati, ali vi ste rekli, razumijete koliko to daleko vodi, koliko je snaga te srpske obavještene zajednice. Ali gledajte, kada govorimo općenito povijesno gledajući taj geopolitički položaj Hrvatske i Srbije i ustroj njihovih vlasti u zadnjih, vi ćete to i kao povjesničari bolje objasniti, od nekog 16. stoljeća ili 15. stoljeća Srbi su ubili 3 svoja kralja i jednog premijera i 7 knezova. Ukupno negdje oko 13 svojih vladara. Zadnji je Đinđić bio. Govorimo o toj državi, pazite. Govorimo o toj državi koja je nama susjed, koja pokušava uzurpirati hrvatski teritorij još od 16. stoljeća. Mi o toj državi govorimo i s njima želimo graditi dobrosusjedski odnos. A istovremeno imamo situaciju da u Srbiji živi 58.000 po zadnjem popisu Hrvata. A iz proračuna vlade Republike Srbije dobiju samo 2,3 milijuna eura.
Istovremeno u Hrvatskoj živi 120 i nešto tisuća Srba po zadnjem popisu i oni iz proračuna vlade, odnosno iz proračuna Republike Hrvatske, od vlade Republike Hrvatske, gospodina Andreja Plenkovića, crpe oko 36 milijuna eura. I gledajte, imamo Tavankut, to je Subotice. Tako je, pored Subotice. Hrvatska je financirala u 100% iznosu vrtić koji je po projektu, po odobrenom projektu lokalne zajednice grada Subotice, pošto ona spada kao općina Subotica, trebao biti na hrvatskom jeziku za hrvatsku djecu. I popunjen je na pola vremenskog izgradnje, popunjen je do samog broja kapaciteta. Srpska napredna stranka je na vlasti u Subotici, 800 i nešto tisuća eura je koštao projekat, Hrvatska ga isfinancirala i oni poništavaju dozvolu, odobrenje i kaže ne može biti, ali samo na hrvatskom i srpskom, odnosno na srpskom i hrvatskom programu. Dok istovremeno vrtići, osnovna i srednja škola u Hrvatskoj se provode, srpska nacionalna manjina ima na svom jeziku i čak na svom pismu. Ja vam to govorim kao županijski vijećnik, jer smo 2021. godine, mislim u listopadu, donijeli čak odluku o izmjenu statuta da im se i tako nešto... Da vidite samo evo kolika je razlika kada govorimo o pravima i razlozima da se recimo bune ljudi ovdje, govorimo o srpskoj nacionalnoj manjini, a da se ne bune Hrvati kao nacionalna manjina u Srbiji, nego mudro šute, a ovi ovdje stalno prozivaju nas kao ustaše, kao crnokošuljaše, a ja to, evo, vjerujte mi, živim tu, ja to nisam vidio. Doktore Majić, kako vi gledate s političke strane na financiranje srpske nacionalne manjine, odnosno bolje rečeno njihovih predstavnika, jednog užeg kruga ljudi okupljenog oko Milorada Pupovca i tih nekoliko institucija koje, može se reći, izvode neke i provokativne manifestacije. Čuli smo što je rekao gospodin Kajkić. Koje je vaše mišljenje o tome? Ja sam mišljenja da se moraju postojati kriteriji u financiranju svih pripadnika etničkih zajednica ili narodnih manjina, uključujući i srpsku. Srpska narodna manjina je najbrojnija u Hrvatskoj u odnosu na druge u smislu izdvajanja sredstava, sigurno da logično pripada im više. Međutim, za razliku od drugih narodnih manjina u Hrvatskoj, a ima ih jako mnogo, mora se jasno reći, jedini i specifičan status zbog ratnih okolnosti, ne samo u 90-ih, već i ratnih okolnosti u 20. vijeku. 20. vijek. Mi, Hrvati, nismo po meni dobro opisali naš 20. vijek. Opisali su nam ih drugi. Tek se naša povijest 20. vijeka mora napisati. To je možda zvuči ovako šokantno i tako dalje. Neka zvuči. Treba šokirati. Ova priča... Znači, vi ste za povijesni revizionizam? Ne, slušajte. Ako ste vi znanstveno ustrojen, utemeljen čovjek i poštujete znanstvene činjenice, onda je u osnovi morate biti revizionista. Svi ljudi u svim znanostima, prirodnim, tehničkim, medicinskim, društvenim, humanističkim, ako nemaju i ne poštuju načela revizionizma na temelju znanstvenih činjenica i znanstvene metodologije, šta je to? Gledali ste, pretpostavljam, ovu raspravu između profesora Goldsteina i istraživača Vukića i koji je vaš dojam o tome? Što se mene tiče, ja nisam pobornik oko Jasenovca da se prihvati narativ srbijansko-jugoslavenski, tako ću reći. Ja nisam to. Mi Hrvati moramo znanstveno, jednostavno utvrditi činjenice. Izraziti pijetet i poštovanje svakoj žrtvi na to koja je tu stradala, bez obzira na njegovu etničku pripadnost, potpuno okolnosti kako je se to zbilo, ko je stradao, ali ovako prihvatiti na razini propagande ovo što je napravio i taj spomenik. Znate, mnoge stvari su u Hrvatskoj još, mi govorimo o Domovinskom ratu. Ja ću vam nekakve male detalje nabaciti, pa neka svi koji gledaju razmisle. Mi kažemo Domovinski rat. Ja ću reći, čak i taj termin, pojam je ok, ali ako se govori da je to bio oslobodilački rat, ako se kaže da je to bio obrambeni rat, tu već je nešto sumnjivo za one koji imaju antene malo drugačije. Što će reći? Ne možete vi govoriti o obrambenom ratu prije oslobodilačkog rata u Hrvatskoj.
Neka se on zove domovinski. Premda moje mišljenje je da bi se ono što je bilo u Hrvatskoj 90. godina 20. vijeka trebalo nazvati Hrvatski oslobodilački rat, HOR, ili Hrvatski rat za nezavisnost. Da bi bilo primjerenije. Ok, usvojili smo ovo, neka to ostane. Ali se mora uvijek naznačavati da je to bio oslobodilački rat. Zašto? Kada vidite da morate uvijek gledati ponašanje vojske u nekoj zemlji. Jugoslavenska narodna armija je u 12. mjesecu, prosincu 1991. napustila hrvatski glavni grad Zagreb dogovorom, pregovorima, pritiscima, silom. I mi sve na cijelom teritoriju ozemlju Hrvatske, sve što je se i predalo je se s tim što su osvojene, kao recimo Đakovo, Varaždin ili slična područja. Iz ostalih dijelova oni su napustili te dijelove, govori o Jugoslavenskoj narodnoj armiji, i išli su prema svojoj matici, išli su u konačnici prema Srbiji. Ono što je JNA danas, zato je ta razlika između oslobodilački i obrambeni. Najprije mora biti oslobodilački, pa onda ćemo. Kad nešto oslobodi, onda možete i braniti, ali dok ne oslobodite, nemate šta braniti. Već ste okupirani. Zašto je to? To su, možda neko će reći, to su terminološke, nije to bitno. Ne, jako je bitno. To stvara nered poslije. Tako da i ta vojska se otišla u svojoj matici. I što je od te JNA nastala? Nastala je vojska Srbije današnja. Da. Evo, ovo je jedna iskorak, možda drugačiji nego što mnogi drugi to i neće. Ali jednostavno, ako hoćemo stvari potpuno definirati, ako ne želimo imati frustracije u zemlji, mi imamo stalno frustracije. To ima, slušajte, ima 3% i koliko posto ima srpskog narodnog stanovništva ovdje u Hrvatskoj. Zar to mora biti problem Hrvatske? Zar tolika mora se biti frustracije, nervoze? Ljudi moraju se postaviti pitanje zašto je to tako. Ne radi se o 3% stanovništva srpskog narodnog. Radi se o Republici Srbiji koja stoji iza toga. To je ovo što ste vi govorili. U konačnici, na daljnoj viziru, radi se i o Rusiji. Radi se o jednoj geopolitici na Balkanu koji je povezan sa Beogradom i Moskvom. Otud je frustracija Hrvata. Nije frustracija Hrvata, ako hoćete, ni zbog Milorada Pupovca da je 3%, evo, koji se njega apostrofira, već je iza toga stoji država Srbija. Vi ste spominjali BiH, ja nisam sigurnjak i neću u tome, vi to bolje znate. Međutim, ja govorim sa državnog tog interesa. Nekad rekli ste koliko su, što se tiče tih ubojstva koje se dešava, to je stvar Srbije. Ja se čak ne bi s tim ni bavio. Međutim, kad se to tiče nas, onda mi moramo imati svoj stav. Ne može to proći tek tako. I u Prvom svjetskom ratu, kako je to izgledalo, vidite da je oslobođen Vukovar, vi kažete. Nije oslobođen Vukovar, već mi smo kao država Slovenaca, Hrvata i Srba ušli u tu, zajedno sa Kraljevinom Srbijom i Kraljevinom Crnom Gorom, u tu kraljevstvo. Prvo je se zvalo Kraljevstvo Srba, Hrvata i Slovenaca, poslije Vidovdanskog ustava 21. Kraljevina Srba, Hrvata i Slovenaca, da bi 29. bila Kraljevina Jugoslavija. Znači, tu ima puno finesa. Znači, nije problem taj, zato treba biti osjetljiv oko tog gospodina Medakovića koji je bio glavni tajnik Srpske akademije znanosti i umjetnosti, odnosno kako Srbi kažu nauka i umjetnosti. Nije problem, čovjek je tu, to je ugledna familija srpskog naroda ovdje u Zagrebu, sve je to ok. Ali je radio na projektu, on je bio koordinator toga i jedan od 16 potpisnika toga memoranda. Molim lijepo. I sad, on je bila neka intelektualna podloga onoga što je došlo 90. Nije ono bilo samo, ali on je intelektualno pripremio i te medije i ta priprema koja je napravljena od tog prvog memoranduma, sad je napravljen i memorandum 2 i tako dalje, to se došlo do današnjih dana. Znači, mi imamo ne problem sa srpskom narodnom manjinom u Hrvatskoj. Ne, to ne. Imamo problem sa Srbijom. Vi ako gledate medije u Srbiji, portale u Srbiji,
Ja se pitam šta radi hrvatski veleposlanik u Srbiji, zašto on ne pravi neku notu, ne napravi prema vladi Srbije. Samo ako smijem, samo... Recite svoje. Kada su ovo što su trebali imali, što je Srpsko narodno vijeće bilo organiziralo u Vukovaru, oni su u biti slavili oslobođenje od Austro-Ugarske. Da. Oni su slavili ne SHS, nego od Austro-Ugarske. Zajednicu koju smo mi kao Hrvati, kao Hrvatska država ušli dobrovoljno. Kad ste spomenuli Jasenovac, ja bih tu htio samo nešto dodati, ako mi dopustite. Gledajte, mislim, ja ne znam Hrvata da se ponosi sa bilo kakvim zločinom. Toga nema. Međutim, neću sad nikoga braniti, ali... Kod nas nema, recimo, da neku zvikuje nož, žica, Srebrenica, što je dio njihove, nažalost, kulture. Da li ste vidjeli bilo gdje u Hrvatskoj spomenik Ante Paveliću? Oni ga javno po Beogradu, sad je u Banja Luci osvanuo veliki mural 20 sa 15, gdje je Stani Vuković, gradonačelnik Banja Luke, rekao ja to neću ukloniti. Ali da se radi samo na Jasenovac, gledajte, nijedan rat nikome nije brat, stara poslovica. I ne donosi cvijeće. I svaki rat ima svoje posljedice, a to je da tamo stradavaju, nažalost, i oni nevini ljudi, a to su civili, koji rat nisu željeli i nisu dio rata. Tako, između ostalog, svaki rat ima i svoje logore. Nema zatvora ili nema takvog prostora da može se staviti toliko zarobljenika koliko vi u borbama možete, koliko se njih preda. Njih s njima negdje morate do trenutka i tako dalje, ili protivnika vlasti ili režima koji vodi taj rat i tako dalje. Pa između ostalo tako je Hrvatska imala i taj logor Jasenovac. Ja njega ne opravdam, a ne opravdamo ga sigurno niko od nas. Međutim, istovremeno i Srbija imala nekoliko logora. O tome oni šute. O tome šute. Uveličavaju se brojke i konstantno kada se pokušava, kada povjesničari, historičari koji se s tim bave, ja nisam historičar ili povjesničar, pa ja o tome to nisam istraživao, pa ne mogu o tome govoriti, ali kada neko pokušava protuargumentima, to su bili zadnji vaši gosti, gospodin Goštajn i Vukić, druga strana ne želi prihvatiti argumente koje imate vi, odnosno koje imam ja. Mislim, to je apsurd. Nedavno je inače, mislim, čisto i za gledatelje, jedna informacija o Krešimir Roti, mladi povjesničar, je snimio ponovno video i onda je pojasnio ta teza profesora Goldsteina je u osnovi da je u nekoliko dana travnja, znači možda u tjedan dana ili u 10 dana, usred vrlo intenzivnog bombardiranja saveznika su Ustaše sklonile dokaze o ubojstvu više desetaka tisuća ljudi, što je praktički nemoguće u tim uvjetima bilo, a posebno bez traga. I onda je on spomenuo taj prvo Drobilicu, profesor Goldstein, onda Valjak. I sad kad vi ih pitate kako se došlo do tog popisa današnjeg, onda ispada da su neki umrli na drugim mjestima, lokacijama, neki su i živi i sve se to pripisuje, ali nema veze, idu oni na popis. Tako da, ono što vi kažete, mora se ponovno pisati povijest, ne zbog toga što bi netko zanemarivao osjećaje žrtava, što bi negirao, što bi relativizirao bilo kakav zločin, nego jednostavno zato što ne može na neznanstvenim osnovama egzistirati ničija historiografija. Hrvatska povijest 20. vijeka je vrlo specifična, jedinstvena je to povijest 20. vijeka. Znate, nije jedno, vi možete misliti, čak i predsjednik Tuđman 90. je rekao da je to bila i vezano uz NDH. To je bila prva hrvatska država u 20. vijeku nakon 800 godina. Možemo mi pričati šta god hoćemo. A na što je se izrodila ta država? Kako je to išlo? Ja ću reći nešto što se niko ne usudi reći. Evo, ja to nisam nikad u Hrvatskoj, ali večeras u vašoj emisiji ću reći. Kad se sagleda sad sve što je se desilo u 20. vijeku sa nama, sa ovim cijelim prostorom bivše Jugoslavije u 20. vijeku, kad se vidi što je se desilo sa Rusijom i što radi Rusija sada u Europi i u jednom slavenskom narodu koji je, ako hoćete, centralni slavenski narod, ukrajinski narod, Kijevska Rus, prva slavenska država je bila na teritoriju današnje Ukrajine i glavni grad je bio Kijev. Prva slavenska država. Kijevska Rus, to nije ruska država, to je slijednik toga i teritorijalno i povijesno je Ukrajinci. Ako to sve vidimo šta je se desilo, pitanje je da li je ishod drugog svjetskog rata na ovim prostorima
bio dobar ako je drugi svjetski rat, ako je ovaj rat završio 90. sa presuđenim genocidom u Srebrenici. Nije Srebrenici genocid napravila nikakva vojska Ante Pavelića. Hrvatske oružane snage ili Ustaše ili domobrani ili kako hoćete. Napravila je vojska koja je formirana kada? U Rudom 1941. godine. Mi moramo početi govoriti okrutnim, geostrateškim, geopolitičkim rječnikom ako hoćemo poštovati argumente istine. Dobro, ono što je neosporno je da su kreatori masovnih zločina na području Vukovara je vrh JNA i KOS-a, a ne nekakvi slušajte, četnici. Da. Ono što je varka, rekli bi, je tome čak i taj memorandum srpski, on je bio intelektualno za medije, za ovo. Međutim, cijelu igru, zato ja hoću nešto drugo reći, cijelu igru je vodila JNA. Mi tu povijest, tu tajnu, važnu i povijest mi uopće ne znamo. Uloga generala Nikole Ljubičića, generala armije, srpskog generala armije i sudionika Drugog svjetskog rata u proleterskoj brigadi. Znači, iz Titovog vremena on je bio na osnivanju, zato spominjem tom Rudo. Na njega je upozorio Miroslav Krleža, jedan od najvećih naših umova i lijevih intelektualaca. Pod kraj svog života, negdje 77. ili 78. u razgovoru sa Brankom Mikulićom, bivšim predsjednikom Jugoslavenske vlade, Hrvatom iz Bosne i Hercegovine, gdje je on rekao da Tito ne kontrolira vojsku. Prevedeno, ne kontrolira Ljubičića. To je rekao, zapisano. To je bilo u zadnjim godinama Titovog života. Titovoga i Krležina života. Prema tome, mi jednostavno moramo Hrvati sagledati našu povijest drugačije i kroz te ključne ljude, ma što mi mislili, ostavimo Titova uloga, Blajburg, tako Bože sačuvaj. Ali moramo razmisliti i sve staviti dobro na vagu i procijeniti. Ne upasti u taj frustrirajući antiintelektualni, gotovo amaterski odnos u odnosu na Srbiju. Ne da se isprovocirati. Srbi imaju svoje brige. Imaju brige njihova, ako sad ja ću se njihova briga je što se oni iz toga kandža Rusije ne mogu izvući. To je veliki njihov problem i to se reflektira na cijeli Balkan. I ovdje su Rusija je ovdje jako prisutna i u Hrvatskoj i danas. Samo mi to, evo, ja sam spomenuo i Zavnoh. Ja smatram da to treba jednostavno da ide van. Sad ćemo reći, to je protiv predsjednika Tuđmana. Ne, nije protiv predsjednika Tuđmana, već je to razvoj Hrvatske. Razumijete? To je naprosto razvoj, naprosto donosi vrijeme. Vi se sjećate, ja reći ću još oko ove ideje toga, zašto to neka se nađu stranke, udruge. Ako je gospođa Markić, ona ostaje zabilježena u hrvatskoj političkoj povijesti, i njena udruga, da su promijenili ustav na referendum. To niko drugi nije napravio. Mi imamo i nemamo kulturu referenduma. U Sloveniji svake godine, evo, treba gledati se po neki referendum, ovakav ili onakav, savjetodavni ili izvršni ili kako već, ali da ne govorimo ove druge zemlje kao Švicarska i tako dalje. Mi jednostavno se moramo vratiti toj demokraciji i zaživiti punu slobodu hrvatskog društva i hrvatske zajednice i slobodu i demokraciju. Ovo kod nas je sve nešto kontrolirano. Znate, jedna kontrolirana stvar i onda nam se dešavaju ovakve stvari. Ja iskreno kažem, meni je čak i neugodno to bilo gledati, ovo kad ste vi spomenuli Split i te ljude i tako da. Na stranu ti ko su i organizatori, obično su ti organizatori u toj priči i oni to znaju, ali kad vidiš starije ljude, vidiš djecu, naravno da je to neprimjereno. Ali se mora ići u dublju analizu. Jedna digresija, spomenuli ste nešto vezano uz veleposlanika u Srbiju, da ne zaboravimo to. Samo da dopunim ovdje, ako dopustite. Znači, srpska politika već dugi niz godina pokušava staviti jedan teret, jednu stigmu na hrvatski narod da smo mi fašistički narod, da smo mi genocidan narod. Ja to kao Hrvat, kao netko ko voli svoju domovinu, ko ima obitelj i veliku obitelj, ne mogu prihvatiti. I vjerujem da to većina Hrvata ne može prihvatiti. I apropo toga, ovaj prosvjed u nedjelju je apsurd i lakrdija. Gledajte nešto, ako povijesno sagledamo činjenice, ali opasna lakrdija. Da, sad ćete vidjeti, gledajte. Ajmo prvo ovako. Mi smo u Oluji, prvo ajmo reći u Bljesku, ja sam bio sudionik i jednoga i drugoga. Znači u Oluji i Bljesku Hrvatska je oko 200.000 imala sigurno
Pod oružjem, da. Ne, Srba koji su napuštali to područje. Aha, da. Zamislite da smo se mi prema njima odnosili onako kako su se oni odnosili 45. prema onim ljudima na Blajburškom polju. Jel? Tamo je bilo puno civila, intelektualaca koji su otišli tamo, ne znam ni sami, kao i ti Srbi koji su 95. godine išli su zato što im je netko rekao da uopće nisu trebali ići, jer je predsjednik Tuđman tada dao proglas javno, rekao pozivam vas svi ostanite, imate sva prava u Hrvatskoj. Ali gledajte, mi tada nismo nikoga ubili. Mi nismo genocidan narod. Ja sam bio sudionik i bilo je strogo naređenje. 100 puta ponavljanje upute, ni slučajno. Ni slučajno. Ne. I sada stvara se nama stigla da smo mi protjerali 400.000 Srba, da smo ubijali, da smo klali. Ba, to je laž. Gledajte, ali kad se vratimo malo, oni nama konstantno pokušavaju staviti jednu stigmu ratni zločinci zbog Jasenovca. Vi ste spomenuli Srebrenicu koju oni negiraju i danas dan. Ja sam netko koji je posvetio svoj život u istraživanju ratnog zločina na Ovčari, pa ću vam reći, poslije Drugog svjetskog rata, to je najveći masakr nad hrvatskim narodom koji se dogodio do današnjeg dana. Tamo je streljano iz Vukovarske bolnice, ranjenika, civila, 264 osobe koje ništa nisu krive, nemaju veze nikakve s ničim. Među njima je čak bilo nekih 12 Srba, samo zato što su u tom trenutku našli u Vukovarskoj bolnici. Međutim, kada povijesno sagledate, evo, vrijeme Prvog svjetskog rata, moram to spomenuti, da vidite tko je genocid. Da neću se vraćati u vrijeme Osmanskog carstva, kad su služili Turcima preko 500 godina i napadali naše područje. Tko je započeo Prvi svjetski rat? Srbi. Dobro. Ne, gledajte, Srbi. Je li tako? Gavrilo Princip. Da. Austro-Ugarska je objavila... Dobro, Mlada Bosna organizacija ta koja je bila dio Crna Ruka. Srpski četnički pokret, tad se zvao Crna Ruka, financiran oružje i novac iz Republike Srbije. Da, tada Srbije. Gledajte, u Prvom svjetskom ratu je ubijeno ili nestalo oko 9 milijuna... Pukovnik Apis, kako se zvao. Oko 9... Dimitrijević. Tako je. U Prvom svjetskom ratu je u svijetu stradalo oko 9 milijuna ljudi. Mislim, 5 i nešto je ubijeno, 4 je, nešto manje od 4 se vodi kao nestalo. 9 milijuna ljudi. Rat je započela Srbija. Je li tako? Oni su ti koji su bili okidač da se započne Prvi svjetski rat. Ja sam mišljenja, čitajući mnoge knjige i povijesne historijske zapise, da do tog rata nikad ne bi došlo da se to nije dogodilo. Da nisu bili tada trenutno, u tom vi ćete to bolje znati, u tom trenutku najjačeg čovjeka, najjaču državu u Europi, Austro-Ugarsko car, je li tako? Gledajte, ubili su nam nakon toga 1928. godine u Skupštini u Srbiji, ubili su nam 3 poslanika, je li tako? Puniša Račić, znate, na 20 godina je osuđen. Imao je cijeli kat zatvora i 3 poslužavke u zatvora imao. Znate kad je ubijen? Dobro, tu dolazimo do onoga o čemu se rijetko kada govori u hrvatskom društvu, a još manje u medijskom prostoru, a to je i da taj ustaški pokret nije se pojavio iz ničega, nije pao s Marsa, nego da je on rezultat jednog sustavnog terora nad hrvatskim narodom, koji nije bio samo u pojedinačnim slučajevima, znači kao ovima, nego je bio i bili su i masakri nad seljacima, otimanje imovine, mislim razni oblici poniženja. Mislim da je tijekom tog razdoblja od 1918. do 1941. stradalo na tisuće Hrvata, ali ne samo Hrvata, i Albanaca na Kosovu, znači i drugih manjina te tadašnje, nazovimo Jugoslavije. Tako da je to bila jedna totalitarna, država, jedna diktatura u kojoj su Hrvati vrlo loše prolazili i definitivno jedino neki, usudio bi se reći, malo ekstremni način borbe je bio ono što se moglo koristiti u to vrijeme, jer sve ostalo je padalo u vodu, nije bilo... Pa to je to što smo rekli, da, nama se stvara stigma fašističkog naroda, a kad povijesno pogledate dugi niz godina, nekoliko stotina godina, vidite, i manje, ali vidite... Ne treba tu, Kajkiću, ništa. Slušajte, Hrvati nisu stvorili fašizam, izmislili. Nisu Hrvati stvorili ni nacionalsocijalizam. Imali su te ustaški pokret reaktivno, kao što ste sad rekli, to je zaista tako. Kad pogledate današnju Italiju, pogledajte iz kojeg miljeja dolazi jedna od glavnih lideraca Europe, gospođa Meloni, i kako je poštovana isto ona u odnosu na to vrijeme ima jednu širu sliku, ne uzima to crno-bijelo. Mi isto u Hrvatskoj morat ćemo, što se tiče, kažem, i te NDH, imati jedan drugačiji pristup. Ovo nije održivo. Nije održivo, to ćete vidjeti ovaj rat u Ukrajini, Rusija koja vodi protiv Ukrajine, ona ima kako bi rekao, ima jednostavno
utjecaj na cijelu Europu ima, možda na Hrvatsku nema direktni utjecaj jer je to malo i medijski blokirano. Međutim, preko Brisela će iz Ukrajine ti odjeci, oni već dolazit će još i više. Neće taj rat u Europi, u Ukrajini tek tako završiti. Nažalost, neće. Rusija je svjetska velesila, ona ima nuklearno oružje. Nije to jednostavna priča. Oni su, ako ćemo, ja ću još nešto reći, Rusija, sovjetska Rusija, maskirana u SSR, sad slušajte, maskirana u SSR, je stvarni pobjednik Drugog svjetskog rata, pobjednik nad Zapadom. Znači, zašto? Zašto? Opet gledam, to morate gledati geopolitički. Oni su uzeli pola Europe i to držali pola stoljeća. A obavještajno i danas imaju utjecaj mnogi. Znači, i plus stratešku nuklearnu tehnologiju su uzeli od Amerikanaca. Znači, da li je, on je bio američki predsjednik Roosevelt, kojeg se mi ima i trg u Zagrebu i tako dalje. On je bio kao saveznik, ali kad pogledate koji je rezultat krajnji toga, gledajući u cijeli zapad, tu se isto moraju mnoge stvari popitati. Jedan sovjetski, odnosno jedan ruski novinar, ali visoki intelektualac i obavještajac, Jurij Bezmenov, je negdje 70. godina prebjegao u Ameriku i u Kanadu. I on je u tim svojim, umrao je on vrlo mlad, negdje 90. neki, mislim treće da je umrao, ostavio je nekoliko video zapisa, ima svako žani može pogledati na YouTube-u, gdje je ovo što se dešava danas u Americi, on je gotovo proročanski najavio. Tada. Znači, trebamo se vratiti ljudima koji su znali povezivati uzroke i posljedice i kud to sve vodi. Tako je i danas. Hoću kazati, opet vratit ću se ovdje, mi ćemo se morati u Hrvatskoj resetirati i to ovako voziti na ovom na jednoj strani da imate predstavnike ljevice koja zagovara nekakav u suštini ruski antifašizam sad u 2025. Sovjetski, da. Sovjetsko-ruski. Nemojmo se, ja neću reći... Ako bi, kad ste već otvorili Ukrajinu... Samo prije, samo sekundu. Dragi gledatelji, za sve koji nas prate na televiziji, molio bih vas sada da se prebacite na YouTube, gdje ćemo nastaviti dalje s emisijom. Pozabavit ćemo se i drugim temama poput nadolazećeg Thompsonovog koncerta u Zagrebu i pokušajima da ga se zabrani. Tako da još jedanput, znači, emisija sada završava na televiziji i molim vas da se prebacite na YouTube jer nastavljamo dalje. A za one koji nemaju tu mogućnost, vidimo se za tjedan dana. Eto, možemo sada nastaviti dalje. Mislim da je premijer Plenković je dao izjavu danas, on je zauzeo nekakav stav, u stvari to mediji su objavili da je on protiv toga da u ratu netko tko je započeo rat da si prisvaja teritorij, da bude nagrađen okupator, da bude nagrađen teritorijem. Međutim, nažalost, svaki rat dobije u konačnici takav ishod. Pa ajmo se vratiti na Prvi svjetski rat. Srbija je tad dekretom, odnosno onom odlukom, vojvođanskom odlukom njihovih zastupnika pripojila sebi Vojvodinu, Srijem i Bačku na štetu Hrvatske i Mađarske, jel' tako? Da. U Domovinskom ratu, odnosno u ratu u Bosni i Hercegovini, dobili su u državi Republiku Srpsku, genocidan narod koji je napravio mnoge zločine u Bosni i Hercegovini, posebno govorili smo o Srebrenici, svijet ih je nagradio državom u državi. Pazite, oni imaju svoju državu koja ima policiju, svoj porezni sustav, govorimo o Republici Srpskoj u Bosni i Hercegovini. Ta država ili može egzistirati sa 3 entiteta. Jednostavno, federacija u sklopu koje Republika Srpska, često puta idem u Bosnu i Hercegovinu pa razgovaram s tim ljudima. Jednostavno, i ovo što se mnogi političari danas slažu u Bosni i Hercegovini, kažu da je to neodrživo, ali Bošnjaci u Bosni i Hercegovini oni ne bi dali 3. entitet. Hrvati ga priželjkuju. Srbi kažu nama je dobro, mi imamo Republiku Srpsku, pa vi kako hoćete. I mislim, kada premijer vlade, predsjednik vlade, gospodin Plenković danas govori kao ne smije se nagraditi netko tko je započeo rat i radio to što je radio.
Pa to se radi dugi niz godina. Jel? Svatko ko započne rat, započe ga s nekim ciljom. Rusija ga je započela s nekakvim ciljom i ona neće odustati sigurno. Ja sam uvjeren u to, bez obzira šta Amerika pokušava i koliko pokušava, taj rat neće tako brzo prestati, treba će vremena, ali Rusija ima nekakve ciljeve ispod kojih neće sigurno ići. Ako joj se to ne ispuni, ona vjeruje u sebe, u svoju vojnu moć, političku moć i financijsku moć da ona može držati. Vidite i sami da Ukrajina više ne može, Zapad više to ne može financirati ili prestaje financirati. I u konačnici će sigurno ishod toga biti podjela Ukrajine, da li ovako ili onako. Ja nisam tog mišljenja što se tiče odnosno na gospodina Kajkića. Ja mislim da Ruska federacija, bolje rečeno, ona je velesila, nuklearna velesila, ima vojna velesila, to neupitno je. Ima to strateško oružje, međutim, imaju strateško oružje i drugi. To znači, ako ona upotrijebi to oružje, upotrijebit će ga i drugi. Neće ni Englezi. Dobro, postoje razne doktrine, sada i scenariji. Pustite vi doktrine. Oni ako se budu igrali sa tim, znači ovdje će se rat voditi konvencionalno. Neće tu biti rat nuklearnoga. To nuklearno oružje služi za zastrašivanje. Međutim, postoji taktičko ono, znači koje neće izazvati automatski. Vi ste vidjeli ako ste analizirali Putina, šta je on izjavio 24.2.2022. kad je krenulo, kako je to bilo, kako su se svi tresli, gotovo evropski političari, kako je to bilo dramatično. A onda kasnije je se to sve ljudi to jednostavno prime kao činjenicu. Ima on i unutarnje Rusija probleme. Nije isključeno da se Rusija uruši iznutra. Ni to nije isključena mogućnost. Nije broj Rusa, da nisu oni svi Rusi etnički. Ima i oni svoje probleme i Rusija. Zašto su oni pokrenuli taj rat? To do sada nije baš do kraja rečeno. Bio je u Ženevi razgovor između Bajdena i tu je se probalo... Dobro, NATO se kao nije trebao širiti, mislim, širio se. Nije vam to ni NATO. I vi morate pustiti slobodnu izbor ljudi. Ako, mogli smo tako i nas, mogli smo, vodeći se tom Marine logikom, mogli smo mi ostati u Jugoslaviji. Čemu, zašto? Dobro, ali ovo su odnosi svjetskih velesila, neki dogovori njihovi koji su postojali. A šta vi mislite, ko bi se mogu suprotstaviti Rusiji? Ovako, prvo... Amerika sigurno neće. Prvo, ne treba stvar gledati centar zapadne civilizacije je Europa. Slušajte sad. Postoje 5 velikih evropskih naroda, jedan od tih je slavenski, to su slavenski Poljaci, Englezi, Francuzi, Njemci, Italijani. Oni tu pukotine nema, značajne, osobito što se tiče Engleske. Engleska je do sada igrala i na Ameriku i tako dalje. Međutim, nasljeđe Churchilla je drugačije od nasljeđa Roosevelta. Roosevelto američko nasljeđe političko, vrijednosno je trgovačko. Ali kad ste spomenuli sad Churchilla, s obzirom, evo baš sad čitam nešto o njemu. Može. Bio je kao mladi pristupio u vojsku, nije se slagao sa svojim roditeljima. Prošle bitke, bio je junak, više ratova. Znači bio je ratovao i s Nizozemcima u Južnoj Africi, po Indiji, ne znam. Bio je zarobljen čak u toj Južnoj Africi, pa je pobjegao iz zatvora. Znači, to je jedan vrlo pustolovan duh, jedan junak, jedan ozbiljan, jedna faca je bio. I kad ga usporedite jednog Churchilla sa današnjim ljudima koji vode Englesku, s tim smiješnim Starmerom, sa općenitom profilom ljudi koji vode današnju Europu, kao i sa društvima koja se nalaze u tim europskim državama, znači koje se urušavaju pod teretom tih migranata, pod tih sukoba, pod tih etničkih nekih getova koji projeciraju sva pravila. Pa po meni je to neusporedivo s onom negdašnjom Europom. Marine, što se tiče Churchilla, mora se znati jedna činjenica i ona je neoboriva jer je činjenica da je najzaslužnija osoba za stvaranje NATO-a nakon Drugog svjetskog rata upravo Winston Churchill.
A zašto? Jer je imao to duboko iskustvo i spoznaju o ishodu vezano uz Zapad. Ne govorim, pustimo Hitlera. Hitler je izgorija, trebalo ga i prije. Ne dopustiti da se razvije Hitlerova priča toliko. Hitlera trebalo obračunati 37. 38. najdalje, a ne da dođe i holokaust i tako dalje. To su neke druge stvari. Churchill je znao i zato je Churchill, recimo, svi koji su bili protiv Staljina, uključujući Tita, bivšeg lidera Jugoslavije, Zagorca iz Hrvatske, on je išao da sve podupere takve ljude jer je on bio, zato je i osnovao NATO. NATO je osnovao da bi se začuvao taj zapad i da bi ovi ljudi, nacije koje žele da se tome slobodno pridruže. Nije niko prisilio Poljake ili Čehe da dođu u NATO. Nije niko njih prisilio, pa nije njih prisilio NATO. Imali su svoja iskustva pod sovjetskim režimom, mislim njihovim pritiskom, koja su ih vukla prema zapadu. Prema tome, moramo o tome govoriti. Druga je stvar sada. Ja osobno mislim da, ne znam ja kako će izići što se tiče teritorijalno, ali oni koji misle da će biti kapitulirati jedan narod od 40 milijuna ljudi plus dijaspora ukrajinska u svijetu jako se varaju. Nije to baš tako. Nije to baš tako, ni Rusi. Ne bi se ja složio, gledajte, na jednom od sastanaka, imam provjerenu informaciju, jednom od sastanaka iz tih krugova, na kojem je bila i Hrvatska, kada su se razglabale ili se razmišljalo o nekakvim koracima koje bi Evropska unija trebala poduzeti u nekakvom nadolazećem koraku vezano za Ukrajinu, kada se razgovaralo o tome tko bi želio poslati svoje vojne snage na teritoriju Ukrajine, samo jedna zemlja je pristala. Ne možete voditi rat tehnikom bez ljudstva. Razumijete? A dopustite, nažalost u Ukrajini postoji ta koalicija voljnih, ali što oni rade? Što su čini? Oni će dati oružje, municiju. Međutim, šta se događa u Ukrajini? Gledajte, nažalost, zbog dugog vremena trajanja rata, jako puno ljudi je stradalo, ranjeno, poginulo i naravno puno ih je pobjeglo, dezertiralo. Neki su iskoristili svoje nekakvo pravo pa nisu ni služili ukrajinskoj vojsci i tako dalje. I ono što se zadnje vrijeme suočavamo, jako puno oligarha su stvorili svoju vojsku unutar Ukrajine. I stvaraju otpor i samom predsjedniku Zelenskom. Privatne vojske? Da. Oligarhi, bogataši. I gledajte, sad imamo unutar države nekoliko vojski koji vode i nekakve svoje ratove. A Ukrajina konstantno gubi. Dobro, ono što znam da recimo neke agencije su lojalne Zelenskom, neke nisu. Da, ali gledajte, ne možete tako. Zamislite da smo mi u Domovinskom ratu bili takvi. Da smo bili podijeljeni, da su imali nekoliko vojske bez jednog vrhovnog zapovjednika. Nije Ukrajina usporediva sa Hrvatskom. To vas lažu koji vam govori da je ovo usporedivo ukrajinsko-ruski rat sa hrvatskim. Ali nitko nije ni rekao da je isto. To mi volimo se sad stalno negdje lijepiti. Nitko nije ni rekao da je isto. Nego ja sam rekao, zamislite da smo mi u to vrijeme imali da je bilo više vojnih zapovjednika, da nije bio jedan. Mi smo imali jednog vrhovnog zapovjednika, to je bio dr. Franjo Tuđman, jedan ministar obrane. Vi danas, nažalost, u Ukrajini imate nekoliko linija zapovjedanja, imate, kažem, te privatne vojske koje vode nekakve svoje imate jaku penetraciju ruskih obavještajaca koji su ušli u sustav. To je veći problem, vjerovatno, nego što... Ali gledajte, ako dopustite, kada govorimo kad će završiti rat, ma ne pita se to samo Ruse, odnosno ne pita se to samo Ukrajinu. A i pita se Ukrajinu, jer gledajte, ja se branim. Pitanje je s čim se ja više mogu braniti. S čim? Koliko imam vojske, koliko imam munice, koliko novaca imam? Da li ja to uopće mogu? Da li ja imam koga mobilizirati? Pa nedavno smo gledali, javno je bio atentat gdje je roditelj ubio jednog od zapovjednika koji su radili vojnu mobilizaciju, čeg su sina mobilizirali, pa mu je sin poginuo nakon nekoliko dana u ratovima u Ukrajini. Počelo se događati to da su roditelji počeli uzimati svoju pravdu u ruke i tako dalje. Gledajte, ne znamo mi točno šta se tamo događa, ali ono što vidimo iz nama dostupnih podataka, gledajte, to je puno prljaviji, puno ružniji rat nego mnogi ratovi koji su iza nas. Jel? Ali kada govorimo kada će rat prestati, gledajte. Rusija vodi rat na tuđem teritoriju, ona to sigurno može duže istrajati. Pa imamo situaciju da je jedna Njemačka uvodi sankcije Rusiji, a sad su produžili s Amerikancima, su napravili dogovor da jedna rafinerija na istoku Njemačke ponovno i narednih 6 mjeseci dobija naftu i plin. Nedvojbeno ako se Amerika odmakne, to će biti iznimno teško za Ukrajinu. Ali ja hoću sad to reći. To je rat Rusije protiv Ukrajine i Europe.
Amerika je tu daleko. Ostavimo Ameriku. Ja sam vam rekao, spominje se Drugi svjetski rat. Pitanje je ko je tu. Mi moramo gledati evropske narode u odnosu na Ruse. Zaboravimo Amerikance. Gdje su Evropljani stvorili Ameriku i otkrili, stvorili i formirali američku civilizaciju i napravili najzaslužniji, do 90% su porijeklom iz Evropljani. Međutim, oni su odlučili sada, imaju druge prioritete. Da li je to Kina, da li je taj Tihi ocean, taj krug. Vjerovatno možda se izmiču iz Europe. Ovdje će sigurno stvar ostati na Evropljana, spominje se ovih tih ključnih pet nacija koje će. I tu su, ne zaboravite, Skandinavci. To su vam isto jedna ozbiljna... Kad gledate ko su ti političari europski koji vode tu politiku, ova von der Leyen, onda ona Kallas i njihove izjave, način na koji oni komuniciraju. Jednostavno se ne ostavljaju dojam kao nekoga ko može na bilo koji način parirati. Imate Orbana koji parira, suprotstavlja se odlukama Evropske unije. A što se tiče gospodina Orbana, ja se tu ne slažem. Nažalost, on vodi Mađarsku uz Rusiju. To je valjda svima jasno. Ja osobno smatram da to nije ni u interesu ni mađarskog naroda, oni su i pod tim nekim sankcijama u smislu financija i tako dalje. Treba vidjeti šta će biti na tim izborima u Mađarskoj na proljeće. Ne kažem da će ovi doći do promjena, ali sigurno neće moći biti ova vlast kakva je sada. Ova jedna vlast gdje imaš ti više od 2/3 većine. To će biti ipak doći do promjene u Mađarskoj i neće moći ni Orban više tako vladati na taj način, ako i ostane u Mađarskoj. Prema tome, što se tiče Slovačke, ta je vlada koja je tu negdje i je i nije. Tu isto može doći do promjene. Došlo je sad do Češke, ali nije ovaj premijer Češke, nije on tako, on gleda više češki financijski interes nego što je on proruski, da tako kaže, jer to košta rat. Rekao sam da su tu ključni Englezi kao nuklearna sila i zemlja koja ima, pa budimo pošteni, vjerojatno najjaču tajnu službu i obavještajnu službu na svijetu. To su sigurno Englezi, znači dubinske službe i oni uvijek imaju način kako da se snažu. Ne bez obzira što vi možete, neko gospodin Starmer se sviđati, nekome ne sviđati. Ali kad govorimo sad o vanjskoj politici, nije uloga Engleza, Velike Britanije u odnosu na Balkan, hrvatski narod, izrazito negativna. Mislim, većina će percipirati Ruse kao neko koje u određenim momentima imao pozitivnu ulogu u odnosu na Hrvatsku, dok su Englezi od svojih operacija, znači u Bosni i Hercegovini, od recimo toga da su odgovorni za Bleiburg jer su mogli prihvatiti i zaštititi zarobljenike. Oni su ih predali, znači, praktički na svjesno. Marine, što se tiče Bleiburga, to isto se mora, rekao sam da su ključni... Mislim, nešto slično su napravili sa sovjetskim zarobljenicima. Ljudi od ove velike trojke, ključni su bili Stalin, number one, rekli bi, i drugi je bio Roosevelt. Tek je treći bio Churchill. I rekao sam da je Churchill se odmakao od Roosevelta. Nakon drugog, je umrao čovjek 45. Nastaja Truman. On je nastavio i on je inspirirao. Churchill je bio frustriran, on je ishodno Drugog svjetskog rata. Eto, to hoću reći. A vidite nešto, gledajte. Engleska nije članica Europske unije i ne vodi vanjsku politiku i unutarnju politiku Europske unije. Engleska nema nikakav utjecaj. Znači, ona izlaskom svojim iz Europske unije odrekla se svih tih prava. Mi govorimo o Europskoj uniji koja je sad preuzela na sebe, odnosno spao je na nju jedan veliki teret. Jer Europska unija je ozbiljne novce dala financirajući rat u Ukrajini, od oružje, hrane, municije, novca i tako dalje. I sad smo došli u jednu situaciju da Amerikanci nude određene uvjete Rusima i Ukrajincima. Ukrajinci su, koliko sam pročitao, čak na nešto pristali. Nisu zato ni konzultirali članice Europske unije. Sad se članice Europske unije uključuju i idemo u nekakvom smjeru da li će do toga doći ili neće doći. Ali pazite, imamo u zadnjih nekoliko, 2 godine, pa imali smo i onaj dron koji je doletio u Zagreb, imali smo povredu zračnog prostora u Rumunjskoj, imali smo povredu zračnog prostora u Estoniji, Letoniji i tako dalje, gdje članice, govorimo o članicama NATO, nažalost NATO nije ni na koji tu način
reagirao. Ali gledajte, kada je trebalo Srbiju kazniti za rat u Hrvatskoj i za rat u Bosni i na Kosovu, jel, kad su nastavili sa onim svojim genocidima na Kosovu, Europska unija nije imala sloge, nije imala ni organizacijske sposobnosti, niti nije imala, da ne govorim nešto veće, da ona riješi rat na prostoru zemlje bivše Jugoslavije. Dok se Amerika u to nije uključila i izbombardirala Beograd, rat nije prestao. Toliko u Europskoj uniji. A ja bih uzeo si za pravo da odem puno dalje. Pa se vratim u 15. stoljeću 1462. godine kad je hrvatski kralj u Bosni Stjepan Tomašević Kotromanić pisao papi pismo i tražio da mu kršćanska Europa pomogne da zaustavi osmanske napade i s tim će ugroziti kršćansku Europu. I 1463. godine Turci su okupirali, pade Bosna šaptom i tako dalje. Vi to vrlo dobro znate. Znate koliko je 1464. godine u Anconi skupio papa vojnika da dođe braniti Bosnu i da oslobađa Bosnu? 2000 vojnika. Toliko u Ujedinjenoj Europi. Ja uvijek koristim taj primjer iz povijesti. Toliko u Ujedinjenoj Europi. Ja mislim da u Europi nema sloge. Svako vodi svoju politiku. Spomenuli ste sad Orbana koji je takav kakav je. Evo, on je danas išao u Srbiju kod Aleksandra Vučića i rekao je ja ću tebi dati naftu. Pa kako ako je Europska unija donijela sankcije i kaže ne može, pa niko ne bi volio više dati Srbiji nafti nego Hrvatske, jer na tome zarađuje, jel? Dobro. Da, gledajte, a on kaže ja ću vama dati naftu, meni su dali Rusi, ja ću vama dati naftu. Znači, on kao član NATO-a i kao član Europske unije, on svjesno i namjerno krši odluke i Europske unije i NATO-a i toga. Slušajte, neću povlačiti, ne može se možda, gospodin Kajić, povlačiti paralele, ali neki obrazac ponašanja Mađarska je i u Drugom svjetskom ratu bila i horti, i silaši i tako dalje. Ni sadašnja situacija nije to isto. To je drugo vrijeme, drugi odnosi, druge ideologije. Ali moguće je, treba vidjeti, sačekati izbore na proljeće i to neće tako izgledati po meni kako sada ankete govore kao što je sada. Znate što, ja kad sam govorio, ovo sve što sam ja rekao, to Rusi vrlo dobro znaju. Oni znaju da u Europi nema sloge, nema jedinstva i nema te snage. Pa mi gledajte, Europa nema jedinstvenog ministra vanjskih poslova, nema jedinstvenog ministra obrane koji nema svoju vojsku, nema, razumijete da ona može... Ali vjerovatno će ona Europa sadašnja, da bi se održala, jer Amerika napušta, a Rusija pritišće. Vjerovatno već sada se to priprema između ovih 5 zemalja, jezgra za stvaranje europske vojske. Vjerovatno će to završiti u godinama pred nama sa stvaranjem glavnog stožera europske vojske. Na nama će u Hrvatskoj biti, hoćemo se mi tome pridružiti, sa sadašnjim odnosom snaga u Hrvatskoj kako je, nema šanse. Zato, kažem, je nužan referendum, ustavno da se jasno Hrvatska pozicionira. Jesmo li mi Hrvati zapadni narod, da potpuno jasno kažemo, ili pripadamo tome gdje su Francuzi, gdje su Njemci, gdje su Britanci. Pustimo u povijesti bilo što je bilo, ali govorimo sada. Ili ćemo biti tu nekakva nesvrstanost, Rusija i tako dalje. Kako uopće organizirati takav referendum ako su mediji, može se reći na neki način, u stranom vlasništvu, neki bi rekli čak da su okupirani i stvaraju lažni narativ tako da daju dezinformacije, manipuliraju, huškaju i guraju ono što se njima čini, ideologije i politike koje njima odgovaraju. Evo, primjer ću vam recimo uzeti sad konferencija Thompsonovog tima vezano uz ovaj koncert u Zagrebu. Oni fotografiraju čovjeka, njegov izraz lica da bi ga dehumanizirali, govorimo o nekom menadžeru, izvuku stvari iz konteksta od Barišića, znači od toga što su oni pola sata, ja ne znam koliko govorili, oni izvuku ono što je njima interesantno, jednu njegovu riječ, jedan glagol koji on narodski rekao. Sve su to igre. Da bi ih zapravo prikazali kao primitivcima i ovakvim onakvima. Ali postoje trenuci u životu zajednice kada te igrice više ne vrijede kao igrice. I bile su igrice i 89. pa je došla 91. Izgledalo je to i došla 91. pa se mora u životu suočiti. Došli su drugi lideri. Tako je što se tiče i medijske scene u Hrvatskoj. Možda postoji Hrvatska radiotelevizija za koju svi plaćamo pretplatu. Ja ne razumijem zašto vlada ne organizira i neku redakciju, portal već imaju. Pitanje je koji je njima interes. Po onome što sam saznao, razgovarao sam s ljudima koji su bliski tom krugu oko Thompsona i
koncert će se najvjerojatnije, neovisno o zabrani, dogoditi. Znači, mi imamo situaciju da, recimo, ako oni ustraju u toj zabrani, ja mislim da se ono odigra na nekoj površini koja nije nije pod ingerencijom grada Zagreba. Nije javna, da nazovemo. Nije javna ili nije, mislim, znači nije jednostavno pod njihovom ingerencijom da oni trebaju dati nekakve dozvole. A može se održati u Velikoj Gorici, na stadionu, Lupan. Recimo, da, mislim, postoje razne mogućnosti. Ali, Marine, ja hoću nešto drugo reći. Ali imate u tom momentu onda veliku količinu ljudi, govorimo 100, 200, 300 tisuća možda ljudi, možda i više, koji će se kretati teoretski možda iz ove arene gdje se kao odigra jedan koncert pa se drugi zabrani. Neće sad oni ostati tamo ili silom probati ući u arenu drugi dan, ali se može dogoditi da se velika količina ljudi preseli na neku drugu lokaciju. Kome u interesu su ti Marine, ja neću se baviti Thompsonovim koncertom, hoće li biti 1, 2, 5. Ja moram pitati, znači... Ja nešto ću drugo reći. Nešto što bi mogao gospodin Thompson i njegova napraviti ekipa. Dobro. Da se založe, da se ova zemlja iziđe, a i oni, iz problema. U smislu da su diskriminirani zbog neke pjesme, Trla babalan, bez veze. I da se podrži ideju koji bi vodile, evo spominjam sam gospođu Markić, zašto opet ne bi Markić i slične stranke i napravili referendum, ponudili ustav. Nemojte se o tom, vi stalno bježite od toga, kao to ne može samo ako su u Saboru. Ne, zašto bi bile samo u Saboru? Neka ponude, neka ako hoće Mao Tse-tungov nekakav ustav, ponudi neka ljevica. Neka Mao Tse-tungovski hrvatski ustav. Ponudite ga, to je demokratski. Ali onaj koji dobije najviše glasova, taj neka bude prihvaćen Hrvatski sabor. Dajmo se dogovoriti oko toga. Da. Neka i Plenković, i Plenković i Thompson, neka podrže takvu ideju. Istoga Hrvatska demokratski iziđe. Ja to zagovaram. Ne nasilje, ne da li će onda država. Ja što se tiče, ja mu želim svako dobro sa tim pjesmama, ali ovo je rješenje. Gospodine Kajkiću, imali smo situaciju, znači, da na koncert o Thompson dolaze ministri iz Plenkovićeve vlade. Dan prije koncerta sam predsjednik vlade je došao sa svojim sinom, mislim, slikao se sa Thompsonom. I sada ti ljudi uopće ne reagiraju na to da gradonačelnik Zagreba, odnosno gradska skupština, zabranjuje koncert drugi, jer ako on iskoristi svoju pjesmu, znači izgovori na način koji uvijek pjeva, da će oni njemu zabraniti drugi koncert 28. Vlada šuti istovremeno i Thompson je poslao neke dosta, kako bi rekao, hrabre poruke u kojima je rekao da neće pristati na to i da će se koncert de facto održati neovisno o toj odluci. Koje su tu opasnosti i koja je tu opasnost, recimo, da tu situaciju potencira ili iskoristi neka služba poput BIA, neki njihovi spavači, neki elementi koji jednako rade na tom podrivanju hrvatskog naroda? Kada govorimo o zabranu koncerata, on je rekao, koliko se ja sjećam u toj odluci koju je Gradska skupština donijela, samo u prostoru kojim upravlja grad Zagreb. Da, javna okupljanja zabraniti može samo MUP. Organizator ga prijavljuje, ishodi određeno, ne znam, dozvolu najam prostora, prijavljuje ga ako hrvatski MUP odobri javno okupljanje. Nema nijednog gradonačelnika, posebno gradonačelnika grada Zagreba koji može to zabraniti, razumijete? Međutim, to je vrijeme kraj prosinca, da li se može nešto vani, ne može, hladno je. Ali ja bih samo nešto rekao, ja nisam nikakav ustaša ni crnokošuljač. I neću... Sad ću vam nešto reći. I ne smatra se sad ovo što oni kad u nedjelju taj nekakav, kako oni to kažu, hod protiv fašista. Ja ih u Hrvatskoj ne vidim. Marš protiv fašizma, da. To je suludo, to je bolest. Mislim, ti ljudi trebaju potražiti pomoć, stvarno ozbiljnu pomoć. Sad ja ne znam, evo Thompson je bio u Osijeku i išla su moja djeca i žena. Ja nisam išao. Šta su oni sad crnokošuljaši? Ja nisam išao, ja nisam crnokošuljaš. Mislim, idiotizam. Idiotizam, je li tako? Ali gledajte nešto. Imali smo prošle godine, ako se ne varam, 5-6 koncerata od one Prijović Aleksandre. Ona je porijeklom iz Baranje. Baranje, da. Tako je. I njezina, od njezinog muža mama Fahreta Jakić ili Lijepa Brena. Tako je. Sjetite se vremena Domovinskog rata u Vukovaru i javnog njihovog financiranja, pomaganja tog pokreta Slobodana Miloševića, Jugoslovenske narodne armije, što ste u početku govorili, pa poslije se to preselilo na prostor Bosne i Hercegovine, gdje ona dolazi... To su bolesnici. Gledajte, samo ona dolazi u maskirnoj uniformi u Brčko, gdje je njezino rodno mjesto i daje podršku srpskim borcima. Znate kakve oni dezinformacije šire o tom razdoblju? Ja sam
to par puta napisao i onda se jave ti sljedbenici Lepe Brene, ti jugonostalgičari i kažu joj, ona je obukla uniformu da spasi svoju mamu koja je tamo živjela. Morala je to. Ali ja sad to vidite, ali ja vama sad... Ali hoću reći, toliko je to, mislim, ta propaganda jaka. Ja sad jaka. vama hoću reći. Ja zaključujem, gledajte. Tko je taj sad ko će procijeniti? Da li je Lijepa Brena, odnosno Fahreta Jahić, u tom trenutku obukla tu uniformu da spasi mamu ili da da podršku to je mit, to je srpskim borcima? Dala je podršku srpskim borcima. A tko je taj ko će procijeniti da li ona je ili nije, da li je treba zabraniti ili ne? Ili da li su ti mladi ljudi koji dolaze na koncert Marka Perkovića Thompsona crnokošuljaši ili nisu? Pa suludo ljudi. Mislim, oni su zagrali nekakvu igru koja je stvarno apstraktna, bezvezna, za koju nemaju rješenja. Ja uvijek sam stava da nikad ne idem u nekakav projekat za koji u konačnici neću imati rješenje kako će taj problem riješiti. Oni su zaigrali nekakvu igru, pa idu u nedjelju u marš protiv fašizma. Ljudi, šta vam je? Pa mi živimo u 21. stoljeću. Ma neka idu, Kajkić. Ma neka idu, ja sam rekao, oni koji vode društvo, oni bi trebali imati izlaz iz ovoga. Ja kažem, izlaz je na demokratski se mora naći, da se poštuje većina. Ne, kod nas, mi nismo. Mi smo dva puta izišli u cijelom našim 35 godina neki referendum. Ali gledajte, imate situaciju, znači, gdje se grb sa prvim poljem bijelim proglašava ustaškim, iako je to povijesni hrvatski grb koji ima isti legitimitet kao i sa ovaj koji počinje s crvenim, dok istovremeno taj tu nema nikakvih sporova, pojavit će se tamo i petokraka i znači komunistički simboli. Kako to dopustiti uopće da... Pomoću vam ja da iza toga. Evo neka se u novi prijedlog Ustava uvrsti uklanjanje preambule, jasni odnos između vlade i predsjednika i da se Ustav stavi da se vraća povijesni hrvatski grb postaje državni grb. Znači onaj grb koji su nosili hrvatski policajci 90. u ljeto i možda gospodin Kajkić više o tome zna i još jer je bio bliže tome i predsjednik Tuđman je pred Hrvatskim sabor digao zastavu. Vjerujte mi, kad bi se ponudilo narodu ova samo u Ustavu da bude kategorija, Ustav bi bio u Hrvatskoj usvojen sa preko 80%. To vjerujte mi. Ja vas sam potpuno, ja znam duh ovog naroda koji je skriven, koji je bojažljiv, koji ga sa tim crnokošuljašima, sa tim raznim ludostima, doslovno ga se drže u pokornosti. Hrvatska se drži sa tim. Da Thompson mobingira, ne smije ovo, ne smije ono. To je stalno, oni se bave sa tim. To je način da se jedan narod, jedna nacija drži u pokornosti. Ova stanje je kontra interesa NATO-a evropskog, u Ameriku ostavljamo, znači NATO-a protiv nacionalne sigurnosti i hrvatske i evropske. Što neki analitičari u Briselu to ne vide, što im neko iz Hrvatske to ne kaže, to je naš problem, hrvatski. Evo, ali je to tako. Znači, izlaz postoji, samo kažem, zavisi od nas. Hoćemo ga ima način na demokratski izlaz. Neka ljudi demonstriraju, nemam ja ništa protiv. Ja i ne znam, nisam održao, evo ja čak nisam ni registrirao, nešto ušlo mi, evo sad ste vi malo podsjetili, pa se prisjetite te informacije. Hoću kazati, ako se ponudi novi ustav, ja sam uvjeren, Hrvati će, rekao sam, sa visokim postotkom to, ali se mora jasno reći. Mi hoćemo takav ustav. Nećemo ustav koji će nas držati uz Rusiju preko Zavnoha, a Sovi će reći, a kako? Da, gospodo, to je konstrukt. Jugoslavija poslije Drugog svjetskog je nastala... Pošto sam vam dužan samo ako za gospodina Hidajeta Biščevića. Gledajte, on je već dugi niz godina hrvatski veleposlanik u Beogradu. Trebao bi zastupati interese hrvatskog naroda koji tamo živi prije svega, ali tako dalje. A on to najmanje radi. To je čovjeku već pognoj životnoj dobi, on mislim oko 75 godina. Ni to nije manje bitno, nego na sva ona događanja na koja ga pozivaju hrvatske zajednice u Republici Srbiji. On šalje svoju suprugu koja nije ni zaposlenica veleposlanstva. Međutim, ono što je apsurd, u potkrovlju veleposlanstva je ona otvorila kozmetički salon i tarot centar. Isteruje vračke i radi... Čekajte, to je sigurno? Da, to je sigurno, da. To je sigurno, to su mi pričali Hrvati koji su išli tamo i onda fino na ulazu u veleposlanstvo imate ljudi koji čekaju kod nje gore u potkrovlje da idu da rade pedikure. Ima tabla neka ne mogu to vjerovati. Pa ja moram, Kajkiću, ja to ne mogu vjerovati. To je točno.
To je točno. Ali gledajte. Dobro, ajde. Da, gledajte sad. Ali gledajte, šta se mi čudimo? Sami ste... Rota, ona šta... Pa je nekakva vrsta rota isto ima. Ima pedikura, manikura i nekakva vrta crni maga i tako dalje. Ima tamo sve, pa to se može naći na internetu, ona se i oglašava. Ali gledajte, ono što ste na početku rekli, to što sam rekao, to je istina. Pa To su me molili predstavnici hrvatskog naroda u Srbiji da to kažem kad budem negdje javno gostovo, jer jednostavno nema komunikacije između njih. Šta se događa? Oni se njemu obraćaju zbog problema stjecanja hrvatskog državljanstva. Vi znate u kakvim problemima je hrvatski narod u Srbiji, jel? Jako teško je biti Hrvat. Evo, u putovanju ovamo prema iz Slavonije ovamo razgovarao sam s predstavnikom Hrvatom iz Beograda koji mi je ukazivao neke stvari. Jako je teško i oni žele se osloniti na njega, od njega nema pomoći. Ali u samom početku ste rekli da 6 godina već nismo imenovali poslanike. Ustavna kriza. Da, i gledajte, danas dolazimo u situaciju, nije ništa bolja situacija ni u Bosni i Hercegovini. Znam sve o njima, ali isto gdje hrvatski narod u Bosni i Hercegovini očekuje tih ljudi da im budu oslonac i podrška, jel? U zaštiti nekakvih njihovih interesa ili ostvarenju nekakvih njihovih ciljeva. A vraću se na ovoga, gledajte, vi jednostavno ne možete doći do tih ljudi. Odnosno, zadnjih 6 godina, evo, konkretno, jako puno njih nije imenovano, jer nije postojao konsenzus predsjednika države i predsjednika vlade, jel tako? Imamo taj nekakav oblik ustavne krize. Umjesto da biramo, i danas imamo problem zato što je predsjednik Milanović želi nekakve kao svoje ljude, pa su ovi protiv, a ovaj želi neke svoje ljude, pa su ovi protiv, pa imamo i produbljujemo i dalje imamo krizu. Pa su mi normalan narod. Ovo su puno ozbiljniji predmeti od ovih crnokošuljaša što pokušava ljevica staviti nama u dnevno političku temu. Ovo su ozbiljni problemi. Jer se meni obraćaju Hrvati iz Srbije pa iz Bosne i Hercegovine sa ozbiljnim problemima jer se jednostavno nemaju kome obratiti. To je ozbiljan problem. Imamo situaciju s predsjednikom Vrhovnog suda. Milanović je predložio jednog, pa nije prošao sad drugog. Neće ni ova proći, sam čuo da iz povjerljivih izvora sam dobio informaciju da je otkrila posebne dokazane mjere i radnje. To je Grmoja spominjao isto nešto o tome. To sam čuo iz tih nekakvih kuloara odvjetničkih i tako dalje. Vjerojatno je istina. Sad vjerojatno neće proći ni ono, saborski odbor neće dati to zeleno svjetlo i tako dalje. Gledajte, imamo ozbiljnu situaciju. Mi imamo situaciju da nam premijer prije nekoliko dana, ozbiljna stvar, ovo su me molili ljudi koji se bave biznisom u turizmu, gdje on kaže, ljudi smanjite cijenu u turizmu, jer mi jedino po tome smo kao prepoznati u svijetu po malim cijenama. A ja bi ovim putem govorio Plenkoviću, prošlo je vrijeme kad je Hrvat radio za 300-400 eura. Hrvat danas želi pristojnu plaću, a da bi imao pristojnu plaću, cijena u konačnici, da li u trgovini ili u ugostiteljstvu, mora biti normalna cijena. Međutim, gledajte, ne može jedna Coca-Cola koštati u trgovačkom centru veleprodajnom u Hrvatskoj €1,18, a u Trstu u trgovačkom centru 58 centi. Samo razumijete? Da se vratimo na ovo... Evo samo razlog zašto je ta cijena recimo u hrvatskom turizmu veća odnosno zašto su kod nas cijene. I druga stvar, stalno se govori skupi smo kao mi moramo radi turista biti jeftini. Ali gledajte, mi smo skupi i u kontinentu, i u Zagorju, i u Slavoniji, i u Lici. Gledajte, pa taj narod trpi te cijene cijelu godinu zbog loše politike. Zaključujem samo s ovim da Hrvatska nema nacionalni program i strategiju razvoja hrvatske poljoprivrede. Kod nas sam u poljoprivredi sije ko šta hoće. Svi psi u pšenicu dobiju poticaj za pšenicu. I nije bitno koliko si dobio. Da li si se jednog jutra dobio 10.000 kilograma ili 20, mi tebi dajemo za to 350 eura. To vam nigdje u svijetu nema. Dobiješ koliko proizvedeš. Ali postoji nacionalna strategija, znači moraš proizvesti toliko kukuruza, toliko soje, toliko pšenice, da ne bi uvozili ono što nam fale, da imamo dovoljno. A više ćemo prodati. Kod nas sam svijet ko šta želi i kako ko hoće. I danas imamo, nažalost, ministra poljoprivrede, čovjeka koji nema veze s poljoprivredom. Razumijete? Nema nikakve veze. Evo, na svu sreću, svinjska kuga je stagnirala. Dragi Bog nas je sačuvao. Ali nam je konkretno stočarstvo i svinjogojstvo uništeno, devastirano. Jer od pojave svinjske kuge 2023. do danas nemamo ni plan razvoja ni oporavka svinjogojstva. Katastrofa, nema poticaja, nema ništa. Razumijete? Selo je prepušteno sebi. Iz moje županije i od zadnjih 30 godina odselilo nešto više od 1/3 stanovništva. Nestalo. Jer kako se to stručno kaže, depopulacija. Jel? Neki umrli, novi se nisu rodili, neki odselili. Strašno. A govorimo o geopolitičkim, strateškim pitanjima gdje graničimo sa jednom zemljom s kojom, nažalost, kroz povijesno razdoblje nismo u nekakvim dobrim odnosima. Oni uvijek pokazuju pretenzije prema našem teritoriju, što mi nismo nikada pokazivali prema njihovom. Razumijete? Imamo puno ozbiljnijih problema.
od ovih s kojima se ljevica bavi ili sa tim fašistima i crnokošljašima. Ali da li vi kao kriminalist i iskusni policajac možete detektirati neke prijetnje u tim događajima? Jer postoji mogućnost sada da dok oni marširaju gradom, neko im se recimo pojavi se nekakva druga skupina koja da li svjesno ili nesvjesno prihvati tu provokaciju i jednostavno dođe do nekakvih incidenata. Pa gledajte, očito je da ti ljudi koji organiziraju te prosvjede, ja opet želim napomenuti, ja u Hrvatskoj nisam vidio fašiste. Ljudi, nemojte me krivo shvatiti. Ja pratim dosta to na društvenim mrežama, znači njihova retorika je da su fašisti u osnovi svi ljudi koji, svih 500.000 na tom svom koncertu, valjda su fašisti po njihovim razmišljanjima. Govorimo o ovim radikalnim lijevim udrugama, aktivistima takozvanima koji su motor, koji su glavni stroj za te prosvjede. Tako da bojim se da bi se te grupacije mogli konfrontirati i da bi mogli antagonizirati jednu navijačku scenu i mlade ljude koji domoljublje shvaćaju kao jednu pozitivnu kategoriju, koji nisu fašisti, ali koji bi se moglo razbijestiti do te mjere da se konfrontiraju ovima. Pa na tu provokaciju u Splitu i u Zagrebu imali ste reakciju navijačkih skupina Torcide i Bad Blue Boys, je li tako? Da. A ko može garantirati da će, jer sad oni indirektno te navijačke skupine nazivaju fašistima. Da. Jer kao ti dečkići dolaze na utakmicu u crnoj jakni, majici ili ne znam, to je njihova odora. I prateći mediji ih isto tako zovu. Pa da, obleka, tako se oblače, Bože moj. Sada ih isto zvao fašistima, rekli su hapsite fašiste. Znači i oni huškaju tako cijelo vrijeme. I sad upravo ste, tko kaže da u nedjelju neće doći organizirana skupina navijača i da ih neće vrijeđati ili ne znam, napasti i tako dalje. Pa dosta nešto doviknu, mediji će to potencirati da je to, ne znam, bilo nasilje. Na početku sam rekao, mislim da ti koji to rade, da su korisne budale jednog drugog sustava, nama susjedne zemlje, koji kontinuirano pokušava ono loše što se događa u toj zemlji, ako pratite u Srbiji, onaj Čaciland i ovo i ono, i neki dan ste imali primjer gdje policija nije dala ući delegatima u Skupštini Srbije, nije dala ući da ne bi provocirali, jer su sad Čaciland donijeli šatore ispred Skupštine. Razumijete? Mislim, apsurd. Ali... Gospodin Kajkić, ja imam jedan drugi dojam o Srbiji. Ja i poznam tu Srbiju, ali ja neko iz iskustva kažem, mi Hrvati, a i Europa, ne treba se toliko baviti Srbijom na ovaj način ako mi želimo čak i Srbiji pomoći. Europa treba sa Srbijom naprosto reći izvolite, imate, kad vi dođete s nekim konkretnim prijedlogom da vi hoćete, mi ćemo razgovarati. Pustite. Jednostavno pustite. Ne se upetljavati stalno. Ovi naši mediji prenose šta je rekao Vučić. Ma to su oni naši. Pod navodnike naši. Oni jednostavno izluđuju tu naciju. Taj hrvatski narod je izluđen medijski. Oni gledaju, objavljuju šta je ovaj tamo rekao Kurir, rekao ovaj, rekao on. Nek pričaju šta go hoće. Mislim da je se taj način odnosa prema Srbiji potrošio. Jednostavno treba reći, izvolite se, hoćete ići sa Rusijom, odite u Uniju sa Rusijom, sa Bjelorusijom, napravite, tako to je vaš izbor. Nemamo mi ništa Hrvati protiv. Ne, stalno mi nešto tu kao. Ja gledam oko toga, kak se zove, oko tog naftovoda. Ok, dečki. U redu, ako uveli su taj NIS-je vlasništvo rusko, Amerikanci su odlučili tako, mi smo tu došli da ispada kao da mi se zalažemo zbog koliko ima, 50-60 milijuna eura. Ok, nije mali novac, treba u proračun, ali nađite novoga, napravite sa Slovacima dil, napravite sa Mađarima, napravite sa Slovencima dil, napravite s Bosnom i Hercegovinom, nađite neko, držite, napravite to tržište, borite se da dođete, da nadoknadite, ne morate sve jedan dio, a ne kao da je to smak svijeta, ako prestane to sa Srbijom. Ali Srbija sama je se dovela u tu poziciju. Nije Srbiju niko doveo. Sam je taj Vučić. Kažem, u Srbiji je problem što je Rusija u tome. Ako gledate, veći je problem što se tiče narodnog prisutnosti ruske ideje u Srbiji, to je veći problem nego Bjelorusije. U narodu Bjelorusije manje proruski, da tako kažem, nego u Srbiji.
Nije problem u Srbiji elita, problem je naroda koji je zaluđen sa tim medijima, sa tim vrijednostima. Ako vi pogledate njihove samo te televiziju nacionalnu, pa ljudi moji, to se čovjek... A s druge strane, Rusi ih ne zarezuju previše. Pa imate izjavu Ane Brnabić prije nekoliko dana gdje je javno rekla na, mislim, njihova javna televizija, sad servis Pink, jel? Ako ja to pratim, tu njihovu dnevnu političku, gdje je rekla: pozdravljam borbu mojih kolega iz Zagreba, gospođe Dalije Orešković i Ivane Kekin, koji se bore protiv crnokošuljaša i fašista. Slušajte, oni imaju, mi se... Apropo, Pa mislim, Kajkiću, nema mi direktnije moramo, veze i rekao sam, mi našu tu moramo kroz Ustav redefinirati sve. Sa ovakvim Ustavom kakav je sada, a mi mu tepamo božićni, ja govorim direktno, je ga donija predsjednik Tuđman, ali ga moramo promijeniti. Hrvati, razmislite svi šta ovo vam govori. Ali ja nikada nisam čuo da je jedan političar u Hrvatskoj dao izjavu da je podržao prosvjednike protiv Vučića u Srbiji, jel? I da je rekao da su njihovi stavovi prijateljski stavovi ono. Mislim da ovi iz Možemo neki jesu. Ja to nisam čuo. Dok recimo imamo Brnabićku koja je predsjednica Skupštine Republike Srbije, jel? Pa čak su i gdje javno daje podršku i kaže borimo se za istu stvar. Pa ovaj gradonačelnik tamo, mislim da Varaždin, ali ne znam kojeg grada, ih je nahranio, mislim, platio im je smještaj, spavanje i sve. Koji su oni, kad su oni marširali bili, odnosno... Ja mislim da se drugačiji mora pristup biti prema Srbiji, ne da se bude stalno mi smo tu nešto servilni i tako da je. Ne, već reći, dragi prijatelji Srbije, kako hoćete, prijatelji, neprijatelji, kako hoćete. Pa nije Hrvatska njima nikada bila neprijatelj. Slušaj, sve ok, zato kažem, ja se i malo šalim. Izvolite reći što je vaš interes. Ako je vaš interes Rusija i Putin, budite, mi Hrvati nemamo ništa, ali nemojmo se s njima baviti. Naš je problem smo mi. Ovdje je problem u Hrvatskoj, kažem, od Ustava do naše ustavne strukture, odnosa predsjednika vlade. Mi se s njima ne bavimo, oni se bave s nama. Čekajte, zar nije hvatio Vučić na granici, je hapsio novinare Hrvatske? Zar nije hvatio dečkiće po Beogradu koji su došli u posjetu, govore da su agenti SOE? Zar nije hvatao one snajperiste da je rekao da su agenti Hrvatske obavještajne službe koji su došli snajperima gađati? Razumijete? To nismo mi, to su oni govorili. To je način, modus operandi gospodina Vučića. On tako funkcionira. On govori ono što mu serviraju da govori. Ok, oni su, to je tako, kažem, tu mi smo druga i mi naprosto se moramo više zapadnizirati, westernizirati. Se Hrvatska mora više i od toga se odmaknuti. Današnjeg zapada. Da, mi nismo dovoljno westernizirani. Ne, polako, ali što je zapad? Ne, pustite. Vi imate ono što je zapad na pogrešan način. Ne, nije to. Znači, što se tiče tog slobode, mi nismo slobodno društvo. Ja govorim o tom referendumu, o tom ustavu. Ne, to neće, ne prima se. Neće niko, znaš, jer oni hoće nekog velikog lidera. Ne, bilo je ratno vrijeme, bio je predsjednik Tuđman, nema, poslije je završilo to. Mora se, vidiš da smo prišli na parlamentarni. Ajmo onda i taj parlamentarni napraviti da bude čisti parlamentarni. Mi sada imamo polupredsjednički sustav. Kad je bio predsjednik Tuđman, to je bio predsjednički sustav. Možemo mi zvati kako god hoćemo. Ali sad, ako vi ne možete kao premijer i vlada imenovati ovo, rekao, veleposlenike, vojsku i ove, kak se zove, tajne službe, bez predsjednika, o čemu mi pričamo? Moj stav je samo ovakav da izjave hrvatskog premijera, s obzirom na naš položaj i naš brojno stanje, koliko nas ima i našu vojnu moć, znamo svi nismo, moramo znati gdje nam je mjesto i ja da sam na njegovom mjestu kao premijer bio bi odmjeren u davanju izjava i osuđivanju Rusije u njihovim stavovima i ratnim nekakvim podvizima. Gledajte, mi smo jedna mala zemlja, ima ona stara kad se veliki tuku, mali idu po stolu. To je Milanović rekao, da. Ali gledajte, njegova izjava između ostalog je danas, ponavljam, ako nisam rekao, ali neka generalno predsjednica Europske komisije da izjavu. Tko si ti da ti daš izjavu? Ti si mal da bi mogao, pa ja neću da me moj premijer da stvara loš dojam u ratu gdje će sutra biti dogovor između Amerike i Rusije, a onda nas je Rusija svrstala tamo, ne znam na koji položaj, 5. i 6. kao najveći neprijatelja ruske države. U peta grupacija. To što se tiče Rusije, to je njihov Kajkiću izbor. Ne trebamo mi Hrvati imati neki kompleks. Mi smo korektni bili, ja i osobno. Ali ima potrebe da... Ali oprostite, ima potrebe da... Ja poštujem i znam i poznajem i rusku kulturu, ali agresiju, ovo što oni rade na jedan drugi slavenski narod, neće ići.
Pa dobro, ali mi smo premal narod i premala država da bi mi mogli... Stav se mora imati u toj vanjskoj politici, ako sad ću stati, možeš reći, u obranu Plenkovića. Što se tiče vanjske politike, problem Plenkovića je unutarnja politika hrvatska, jer je to sve pod tepih se gura. To je problem Hrvatske. A vanjska politika više manje tu čak i nema nekih, ali je unutarnja politika. Ako vi imate 6 godina ustavnu krizu i to ne nazovete pravim imenom... Ja nisam rekao da ne dijelim to što je Plenković rekao. Da nitko ratom ne treba zadržati. A sad sam rekao povijesne činjenice da je u svakom ratu netko postao bogati za teritorij. Srbija u Prvom svjetskom ratu, pa i u Domovinskom ratu, pa i u Drugom svjetskom ratu su profitirali. Računa se nakon 45. da se kao ne diraju granice, s tim da je Hruščov je mijenjao, mislim, granice Ukrajine, znači opet imamo... Ali gledajte, sve u redu, neka to bude stav Europske unije. Ne treba biti stav to premijera, treba biti mudri. Razumijete? Treba biti mudri. Po meni... Eto, zahvalio vam se na dolasku. Na kraju smo ipak imali jednu malu polemiku. Naravno. Zapravo, cijelo vrijeme smo imali na tom vanjsko-političkom planu i mislim da je to dobro. I vjerujem da ćemo se vidjeti ponovno u emisiji kako vi, gospodine Kajkiću, tako i vi, gospodine Majiću. Hvala na pozivu. Meni je bilo ugodno sa gospodinom Kajkićem, sa vama i družiti se i diskutirati. I otvorili smo neke teme. Vjerujem da će i gledalcima biti zanimljivo. Hvala i vama. U svakoj diskusiji se nešto novo nauči. Tako. Hvala. Eto, dragi gledatelji, bilo je to sve za večeras. Inače, po vašim željama i shodno efektima, znači emisije između profesora Goldsteina i istraživača Vukića, moja intencija neka je da se dogovaraju i organiziraju polemike između ljudi koji imaju različite stavove, ali koji na argumentirani i civiliziran način raspravljaju o tome. Nažalost, problem je što s tog takozvanog lijevog političkog spektra često nailazim na zid, odnosno čak i kad pristanu na emisije, predomišljaju se ili se ne javljaju. Zadnji slučaj je bio sa profesorom Puhovskim, koji je pristao na emisiju sa mladim intelektualcem, mladim katoličkim intelektualcem Matijom Štahanom, a onda je ne da se predomislio, nego jednostavno se prestao javljati i pojavio se na N1. Mene žalosti to jer po onome što sam čuo od ljudi koji su korektni sa tog lijevog političkog spektra i ljudi koji se razumiju u medije, profesor Goldstein je ovdje imao vrlo korektan tretman, neovisno o tome što se kasnije on opravdavao svoj debakl, ali to nema veze sa nama ovdje na televiziji, niti sa mnom kao voditeljem. Imao je više prostora da govori od profesora Vukića, dopušteno mu je da izlazi iz svih okvira i da se koristi jezikom koji nije primjeren. Tako da se nadam da će se konačno netko ohrabriti i da će s tog lijevog spektra također ljudi dolaziti u emisiju, iznositi svoje stavove, čisto pojasne recimo nama ovdje tko su ti fašisti, na primjer, kako se to definira u današnje vrijeme i u čemu je problem. Eto. Toliko za sada, a vidimo se ponovno za tjedan dana. Hvala vam, laka vam noć i ugodno provedite večer. To je to.